Dolazimo ti, Gospodine, prigibamo koljena pred tobom. Klanjamo ti se, Bogom te jedinim i pravim priznajemo. Samo ti si svjetlo. Samo ti imaš riječi života vječnoga. Samo ti imaš što više, jesi odgovor na svako duboko pitanje ljudskoga srca, na svaku žarku, iskrenu potrebu. I ne samo da si svjetlo i odgovor, nego se poistovjećuješ s nama, suosjećaš, supatiš, posve razumiješ i naše stanje dijeliš. Isuse, hvala ti što si s nama, Bog. Isuse, hvala ti što zoveš, kucaš i čekaš svaku ljudsku osobu, kojoj god kategoriji ljudi pripadala, koje god uvjerenja bila, u kojem god se taboru nalazila. Isuse, ti trpiš i prema tebi se izvršava nepravda i progonjen si i neshvaćen i osuđen i trnjem okrunjen i bičevima udaren i križem natovaren i na vrhu Golgote razapet i žedan si i krvariš u svakome tko je u takvom stanju, tko podnosi nepravdu, tko je uskraćen, potlačen, izigran, prevaren, napadnut, osiromašen, bolestan, sam, izrugan, etiketiran, obespravljen. Isuse, želimo te vidjeti u svakom potrebitom, ne preskačući ni sebe sa svim našim potrebama. Isuse, ljubimo te prisutnoga. Isuse, krvlju tvojom otkupiteljskom škropimo duše naše, savjesti naše, misli naše i svakog bližnjeg našega na poseban način, neprijatelje naše. Marijo, hvala ti što nam pomažeš doći do stvarnoga, sućutnoga, prisutnoga Isusa. Isuse, hvala ti što si posve prisutan, što nas nisi ostavio, što si usred muke u kojoj se čovjek nalazi, domovina naša. Hvala ti što ljubiš svakoga bez razlike. O Isuse, oslobodi nas od toga da te i u čemu vrijeđamo i oslobodi svaku ljudsku osobu od toga da te i u čemu vrijeđa, prezire, progoni, obespravljuje, da gazi istinu koja si ti i slobodu za koju si nas oslobodio i ljubav kojom si se za nas razdao. Marija, uzmi nas za ruku, uzmi svakoga i privodi nas k Isusu, stvarnom Isusu, jedinom spasitelju svijeta. Hvala ti, Marijo, na krunici kojom donosiš Božja čudesa u naša srca i kojom mijenjaš tijek svjetskih zbivanja. Hvala ti na utočištu tvoga srca. Hvala ti što si majka milosrđa, posrednica svih milosti, zdravlje bolesnih, majka nade, zagovornica Hrvatske. Hvala ti
što si ti nada boljega svijeta.